Poštovani gledatelji, dobra vam večer u dnevniku kanala RI, u kojem večeras pogledajte. Primorsko-goranska županija poslala humanitarnu pomoć Ukrajini u vrijednosti 100.000 kuna. Crkva u borbi protiv seksualnog zlostavljanja. Riječkoj nadbiskupiji mogu se prijaviti slučajevi zlostavljanja maloljetnika počinjeni od strane osobe koja djeluje pod okriljem crkve. U ovom valu korona pandemije epidemiolozi bilježe ponovni manji porast novooboljelih zbog pojave Omikron podvarijante. Raste i broj hospitaliziranih, ali teške posljedice i respirator su vrlo rijetki. U Primorsko-goranskoj županiji novi dom pronašlo 799 izbjeglica iz Ukrajine, 53 djece krenulo je u naše osnovne škole, a šestero u srednje. Grobnik je dobio prvi hrvatski muzej trkaćih oldtimera. Izloženo je više od 20 trkaćih automobila koji su obilježili povijest svjetskih reli utrka. Vrijeme sutra djelomice sunčano, prema večeri na širem riječkom području i Gorskom kotaru uz porast na oblake raste vjerojatnost za kišu. Za Ukrajinu i Šapjana krenut će pomoć koju je Crveni križ kupio sredstvima iz proračuna Primorsko-goranske županije. Riječ je o vrećama za spavanje, kompletima posteljina i higijenskim potrepštinama u vrijednosti 100.000 kuna. Roba će put Ukrajine i Poljske krenuti idući tjedan. Kamion za Ukrajinu je spreman. 14 paleta robe odvešće volonter Crvenog križa Mario Cigula. Je li vas strah? Ne. Mariju će ovo biti drugi put da vozi pomoć za Ukrajinu. Bio je na jugu Ukrajine na granici s Rumunjskom, grad Červinci. Ja sam to bio 2-3 sata samo. Znači, ja istovario sam u skladištu njihovom i povratak natrag. Uglavnom mir je, dolje je mirno, sve mirno. Tada je na putu proveo 4 dana i sada ide u istu regiju, no još uvijek ne zna u koji grad. Riječ je o pomoći koju je kupio Županijski crveni križ od sredstava iz proračuna Primorsko-goranske županije. Željeli smo da ne ide novac, nego da ide stvarno roba i oprema. I dobili smo upit pokrajine iz Ukrajine koja je bratimljena s nama da im trebaju vreće za spavanje i higijena i tako dalje. Tako da je naš crveni križ sa tim sredstvima kupio robu i evo danas je ukrcana u kamion Crvenog križa, ide za Zagreb i dalje od Zagreba prema Ukrajini, a nadajmo se da će stići i do pokrajine koja nas je to tražila. S obzirom da je riječ o velikim količinama, Crvenom križu trebalo je 3 tjedna da nabave sve potrebno. Vrijednost je bila 100.000 kuna. Vreće za spavanje s podloškama, posteljine kompletne s poplunima, s jastucima, zatim jako puno pelena za djecu različitih veličina, higijenske potrepštine za žene, dezinficijense. Gdje god smo tražili velike količine, morali smo čekati da nam se nabavi. Mi smo išli preko naših trgovačkih kuća koje su bile susretljive i onda smo angažirali naše volontere i to je bilo jedan zahtjevniji dio. Trebalo je to sve popakirati, paletirati i za danas je to evo, sve pripremljeno, lijepo izgleda i ja se nadam da će stići tamo gdje treba. Najveći dio posla odradili su vrijedni volonteri Crvenog križa. Pomoć za Ukrajinu je otišla, no volonteri u vatrogasnom centru u Šapjanama pakiraju i dalje hranu za ukrajinske izbjeglice koje pristižu na naše područje. Na raspolaganje su se stavili od početka sukoba u Ukrajini. Organizirali smo ove naše na gdje radimo i tako da se počnu skupljati. Prvenstveno smo krenuli sa djecom, znači dječje potrepštine, plus igračke. To nam je bilo važno i za ovaj županijski interventni tim za psihosocijalnu pomoć. Tako, sad smo već u hodu. Današnji paketi s hranom bit će raspoređeni gradskim društvima Crvenog križa koji će ih podijeliti sukladno potrebama. S ciljem zaštite maloljetnika od seksualnog zlostavljanja Riječka nadbiskupija osnovala je povjerenstvo. Imenovanoj povjerenici za zaštitu maloljetnika mogu se prijaviti slučajevi spolnog zlostavljanja počinjeni od strane osobe koja djeluje pod okriljem crkve. Iz udruge SOS Rijeka pohvalili su ovu novu inicijativu crkve. Riječka nadbiskupija formirala je novo povjerenstvo. Radi se o zaštiti maloljetnika i ranjivih osoba od seksualnog zlostavljanja. Osnovan je ured dakle, za zaštitu maloljetnika i ranjivih osoba na nivou metropolije, s tim da svaka biskupija, odnosno nadbiskupija, ima svog povjerenika. Tako isto na mrežnim stranicama biskupijskim, odnosno nadbiskupijskim, se mogu naći podaci.
Željka Frković, povjerenice Riječke nadbiskupije, na broj telefona 099-544-4245 ili na e-mail adresu zaštita.maloljetnika@ri-nadbiskupija.hr mogu se prijaviti slučajevi seksualnog zlostavljanja. Ovdje je sada samo se odnosi na onaj dio gdje je nekako djelo doživljeno od strane, kao što sam rekla, klerika ili laika koji djeluju pod okriljem crkve. Dakle, to se primarno odnosi na to. Smatramo kako je tako kazneno djelo, a ukoliko se dogodi od strane klerika i od strane laika koji rade i djeluju pod okriljem crkve, da se krene u postupanje, da se tako djelo ne skriva, već da se krene u proces. Sve s ciljem prevencije, ali i zaštite. Crkva se apsolutno ovime otvara za ovu situaciju, to je, mislim, velika novost, da je crkva osjetljiva, da crkva ne želi osjetljivu temu nekako staviti pod tepih, hajmo tako reći, već da se želi otvoriti, surađivati sa svim institucijama koje se ovdje mogu uključiti, da li su to, ne znam, odgojno-obrazovne institucije, ukoliko je potrebno zdravstvene. Novi potez crkve pohvalila je psihologinja Lorena Zec, koja je svoj rad posvetila žrtvama zlostavljanja. Ja definitivno pohvaljujem proaktivnost crkve po tom pitanju. Znamo za puno slučajeva zlostavljanja i seksualnog zlostavljanja unutar različitih religijskih organizacija i kad to dođe do medija, onda je to već kasno. Upravo zato treba reagirati ranije, dodaje Zec. Tako da donošenje ovakvih smjernica mislim da je odličan način na koji se organizacije, pa uključujući crkvu, mogu nositi sa seksualnim zlostavljanjem, što unutar vlastitih redova, a što promišljanjem i aktivnim promišljanjem toga na koji način oni kao važna organizacija u društvu mogu pokrenuti raspravu o seksualnom nasilju unutar zajednice i mogu pružiti podršku i pomoć onima kojima je to potrebno. 16. ožujka Riječka nadbiskupija usvojila je smjernice u kojima se između ostalog jasno navode oblici spolnog nasilja, koji se svrstavaju u kategoriju zabranjenih ponašanja, odnosno kažnjivih. Naša županija je proteklog tjedna zabilježila manji porast broja oboljelih, pa shodno tome i broj hospitaliziranih osoba. No kako doznajemo od epidemiologa, nije riječ o novom valu, nego o manjem povećanju zbog nove podvarijante Omikron virusa. Zbog mutacija Omikron se razdvojio na dva tipa, tako nam je nakon BA1 stigao BA2 tip virusa. Budući da je razlika u virusu minimalna, povećanje broja slučajeva u proteklom tjednu ne smatra se novim epidemijskim valom. Simptomi i posljedice nisu mnogo različitiji od BA1 tipa, koji nas je zahvatio u najvećoj mjeri oko nove godine. Radi se o gotovo identičnim simptomima bolesti koje se ne razlikuju, međutim radi se o čak nešto malo većoj zaraznosti, zbog čega dolazi sada u stvari na ovom repu epidemije do širenja upravo te varijante koja pogađa dijelom i one koji su preboljeli i onaj BA1 tip, međutim to nije česta pojava. Jučer je otkriveno 39 novooboljelih od koronavirusa, pa tako broj aktivnih slučajeva u županiji premašuje 3000. Na tjednoj bazi trendovi jesu takvi da nam raste broj novozaraženih. Raste i broj hospitaliziranih, trenutno ih je 75, ali teške posljedice su rijetke. Samo manji broj bolesnika je na COVID odjelima, a samo jedan na respiratoru. Dobar dio tih hospitaliziranih pacijenata je hospitaliziran zbog potpuno drugih razloga, a korona je kod njih otkrivena u stvari kao uzgredni nalaz zbog toga što i dalje radi boravka u bolnici, treba redovito svim pacijentima napraviti testiranje. Mali je interes za cjepivo, iako epidemiolozi pozivaju na cijepljenje kako bi imunološki bili spremni za jesen. Nakon preboljenja ne bi trebalo proći više od 3-6 mjeseci. Radnim danima je to negdje barem oko 50 ljudi koji primaju prve, druge doze, što je zaista mali broj. Međutim, sada sve više također dolaze ljudi koji su iz nekih razloga, često je to bila i infekcija negdje oko nove godine, koronavirusom, zbog čega su u stvari odgađali primanje treće doze.
Što se školske djece tiče, glavni epidemiolog kaže da posljednje mjere testiranja učenika imaju rezultate. Bolesni se brzo detektiraju i izoliraju, pa više nema masovnih samoizolacija razreda i neodržavanja nastave uživo. Izbjeglice iz Ukrajine te donacije u ukupnom iznosu od 1,75 milijuna kuna za udruge i neprofitne organizacije, nerazvrstane ceste te turizam. Teme su redovitog susreta s novinarima u sjedištu Primorsko-goranske županije. Na području naše županije svoj privremeni dom pronašlo je 799 izbjeglica iz Ukrajine. 6 je učenika krenulo u srednje škole, a 53 u osnovne. Na području Primorsko-goranske županije, znači šire 36 učenika, grad Rijeka 11 učenika, grad Opatija 3 i Crikvenica 3. Milijun kuna dodijeljeno je udrugama i neprofitnim organizacijama. Riječ je o 122 programa i 94 prijavitelja. Zaista jedan široki spektar organizacija od udruga proizašlih iz Domovinskog rata, antifašista, udruga umirovljenika koje traže sredstva za razne programe, ali isto tako značajna sredstva i za obnovu crkva na području Primorsko-goranske županije. Iako je održavanje nerazvrstanih cesta u nadležnosti jedinica lokalnih samouprava, županija financijski pomaže one sa sjedištem iznad 450 metara nad morem. Riječ je o 8 općina i jednom gradu u Gorskom Kotaru te općini Klana. Zašto je odlučeno da se linearno iznos od 450 tisuća kuna podijeli prema 10 jedinica lokalne samouprave i svakoj od njih dodijeljen je iznos od 45 tisuća kuna. Raspodijeljena su i sredstva za selektivne oblike turizma za lokalne turističke zajednice. Od uređenja šetnica, punionica za električne bicikle, suhozide i tako dalje, znači razlika u odnosu na prošlu godinu što smo se odmakli od manifestacije, idemo ulaganje, znači u nekakve vidljive i realne projekte, da smo za TZ Gorskog Kotara dobili malo veći iznos za postavljanje turističke signalizacije uz autocestu A6. Tako je županija podržala turističke projekte koji će doprinijeti boljoj vidljivosti i raznovrsnijim sadržajima. Umor, bezvoljnost, pospanost i nedostatak energije najčešći su simptomi proljetnog umora koji pogađa veliki broj ljudi. Kada se ovi simptomi poklope s pomicanjem kazaljki sata, sve nam to može značajno narušiti ritam normalnog funkcioniranja. Stoga su se mnogi jutros probudili umorniji no inače. Jeste li se jutros probudili umorniji no inače? Pomicanje sata unatrag ili unaprijed mnogim ljudima remeti biološke funkcije organizma, pa se umor zbog ljetnog računanja vremena javlja kao najnormalnija posljedica gubitka sat vremena sna. Koliko god se sat vremena čini beznačajno, ali može jako utjecati na to kako možemo izvršavati svoje svakodnevne zadatke. Od toga da nam je onda i pažnja slabija, koncentracija je lošija, možemo imati malo i promjene nekakvog raspoloženja u smislu i veće razdražljivosti kad smo pospani i umorni. Ti se simptomi mogu ublažiti prvenstveno zdravom prehranom koja će nam vratiti energiju te kvalitetnim snom. 8 sati sna, bez obzira na to što se mijenja vrijeme, je jako, jako važno negdje pratiti i zato su preporuke da se i tjedan dana prije nego što krenemo u samu promjenu ljetnog računanja vremena, pokušamo već alarmom mic po mic zapravo podesiti prema novom računanju vremena. Fizička aktivnost i kretanje je važno jer nam podiže raspoloženje. Važno je baviti se zdravim životom, družiti se, biti aktivan i zapravo raditi sve ono što nam čini život ljepšim, ugodnim i što će nam podići razinu zadovoljstva i kvalitete života. Proljetni umor neki osjećaju. Nagle su promjene u biti. Praktički idemo iz kaputa u sandale. I kako se to manifestira kod vas? A čujte, umor, pospanost. No, neki baš i ne. Moram reći ne. Ja volim sunce i uživam. Znači, zima vas nije iscrpila? Pa nije. Stvarno me nije iscrpilo ovaj puta. Ne znam šta se dešava, ali eto. A neki za proljetni umor nude i rješenje koje je vrlo jednostavno i dostupno svima. Naviknu sam raditi pa onda nema umora. Znači, rad je... Spas, rješenje protiv proljetnog umora. I savjet za kraj. Uz zdravu prehranu, dobar san i tjelesnu aktivnost, provodite što više vremena na suncu i svježem zraku.
Nad Istrom, a posebno njenom zapadnom obalom, ovih se dana u jutarnjim i večernjim satima često pojavljuje magla. Vremenska pojava koja po mnogo čemu nije ugodna, a za promet i opasna. Koliko je ono učestalo u rano proljeće na području Istre, upitali smo umirovljenog pulskog meteorologa Marija Grabara, koji ističe da je magla karakteristična za naše podneblje, ali u zimskim mjesecima, dok je u proljeće rijetkost. Karakteristika vremena, posebno sad u ožujku, je dugo vremena anticiklona, visoki tlak zraka, lijepo vrijeme, stabilno vrijeme i nažalost pri takvim situacijama dolazi do takozvane inverzije temperature zraka, more je još uvijek dosta hladno, kopno se zagrijava preko dana, tako da dolazi do te anomalije da temperatura je pri dnu, pri moru, pri u tim najnižim slojevima atmosfere niža od onih koje je u višim predjelima. I u takvim situacijama dolazi u atmosferi u tom prizemnom sloju do dosta vlage, nema cirkulacije zraka između podloge i viših slojeva atmosfere i normalno da dolazi do kondenzacije, do pojave magle. To je posebno se ističe zapadna obala Istre, pa i ovaj dio područja oko Pule. Grabar ističe da je posljednjih godina magle puno manje u Istri nego nekada, kada je pulska zračna luka znala biti danima pa i tjednima zatvorena zbog magle. Potvrđuje to i podatak iz jednog vojnog udžbenika o geografiji da je Pula sa 63 maglovitih dana u godini bila grad s najviše magle u bivšoj državi. Naš sugovornik ističe i da je ova godina posebna po vremenskim prilikama i to iz više razloga. Znači zime, praktički nekakve zime jake nije ni bilo, temperatura niskih nije ni bilo, ne samo ovdje u Puli nego ni u čitavoj Istri. A najznačajniji podatak je da je vrlo malo oborina. Znači u prva tri mjeseca ovdje u Puli je palo tek 40 litara kiše po četvrtom metru, iako bi se za taj period od tri mjeseca očekivalo da padne tu negdje 150 do 200 litara. Pojava magle ovih dana najava je i promjene vremena. Naime, već sutra se postupno mijenja vrijeme, pojačat će se vjetar, znači pojačat će se jugo, već sutra tijekom dana očekuje se na oblačenje, međutim kiša najvjerojatnije tek sutra na veče, a većina kiše koja se očekuje ovdje kod nas je ipak za tamo srijedu na veče, četvrtak i petak. A za vikend u subotu i nedjelju prestaje zahlađenje, a moguće i snijeg. Temperature će se spustiti dosta i nažalost očekuje se ponovo recimo za tamo početkom idućeg tjedna da je moguće pojava mraza. Tako je bilo i prošle godine kad smo imali snijeg baš negdje u ovo doba. 8.4. je zabilježeno ovdje čak u cijeloj Istri snijeg pa iza toga bio mraz i bile su velike štete. Ove godine mislim da će situacija biti nešto drukčije jer je vegetacija još uvijek dosta nije krenula tako jako kao prošle godine. Znači vegetacija još uvijek relativno miruje ili se tek malo pomaknula. Tako da će pojave od štete ako bude mraza ipak biti znatno manje. Ali svakako ovih dana valja biti na oprezu, posebno svi oni koji su zainteresirani da prate meteorološke prognoze, da se po njima ravnaju i na vrijeme zaštite, poručio umirovljeni meteorolog Mario Grabar. 2022. godina Europska je godina mladih. U Riječkoj razvojnoj agenciji Porin održan je program pod nazivom Mladi u društvenom životu. U raspravi je sudjelovalo četvero panelista koji su iznosili svoja razmišljanja i očekivanja o tekućoj godini. Mladi u društvenom životu naziv je panel rasprave na kojoj su sudjelovali uspješni riječki pojedinci. S obzirom da je ovo godina obilježavanja Europske godine mladih, onda nam je to bila prilika da organiziramo jedan panel raspravu kako bi čuli što mladi misle o svom položaju u društvu. U travnju 2021. godine sklopljen je petogodišnji okvirni sporazum, čime je Riječka razvojna agencija Porin poslala sjedište centra Europe Direct Rijeka za područje Rijeke, ali i Primorsko-goranske županije. Europe Direct Rijeka ima inače zadaću informirati građane o svim novitetima koji dolaze iz Europske komisije. Budući da smo mi jedan od desetak takvih informativnih centara u Hrvatskoj, a među 400 u članicama Europske unije. Cilj je u ovoj godini čuti mlade, njihove stavove i razmišljanja. Želimo da mladi budu akteri svih onih aktivnosti koje želimo istaknuti, a sve za učinkovitiju, zeleniju, digitalniju, uključiviju Europu.
Panel raspravu vodila je Sara Sušanj, koja je sudjelovala na otvorenju konferencije o budućnosti Europe održane u Hrvatskom saboru. Ovdje sam danas u ulozi moderatorice, inače sam stručna suradnica u jednoj riječkoj udruzi koja se bavi mladima i zato mi je posebno drago da se o mladima razgovara s mladima. U panel raspravi sudjelovali su Amel Hadžipašić, Anita Širola, Dino Kečević i Irena Lukić. Imamo 4 odlične paneliste i panelistice i vidjet ćemo zapravo koja su njihova razmišljanja o društvenom životu i što oni očekuju u Europskoj godini mladih. Ekonomska škola Mije Mirkovića kontinuirano i uspješno surađuje sa razvojnom agencijom Porin, te su i danas učenici dali svoj doprinos sudjelovanjem na ovoj raspravi. Rado smo se odazvali ovom projektu Riječke razvojne agencije Porin, koja govori o problematici mladih ljudi u ovom našem društvu. Na mladima svijet ostaje, a ova im godina pruža brojne prilike za učenje, dijeljenje vizija i susrete s drugima, te sudjelovanje u aktivnostima u cijeloj Europi. Srednja talijanska škola u Rijeci pokrenula je i implementirala visoku tehnologiju u obrazovni sustav. Izradili su 11 robota koji će se koristiti u nastavi informatike, kemije i matematike. Ovo je Lulu. Jedan je od 11 robota koji hoda, pleše i mijenja boje, a izradili su ga učenici prvog razreda Srednje talijanske škole u Rijeci zajedno sa svojim profesorom informatike Mladenom Banom. Osnovna ideja ovoga, i to su učenici jako dobro napravili, je da oni sami to rade. Znači, nije da ja njima pokažem kao profesor kako se to slaže, nego oni su, gledajući videe na YouTube-u i upute sve na engleskom, sami konstruirali ove robote. U izradi ovih robota sudjelovali su učenici prvog razreda matematičko-informatičkog smjera, a ovakav im je rad donio jedno novo iskustvo. Bilo je jako zanimljivo, jako interesantno. Volio bih da ovo radimo više. I jedna stvar zanimljiva u vezi ovog robota je da možemo instalirati aplikaciju preko koje se možemo spojiti na njega i možemo ga kontrolirati. Tako da može hodati, može plesati, mijenja boje. Ovaj projekt je bilo jedno vrlo zanimljivo i zabavno iskustvo. Ove robote smo napravili u grupama tijekom sata informatike prošlih nekoliko tjedana. Definitivno mi se više sviđa informatika nakon ovog i naučili smo naravno svi raditi u grupama i pomagati jedni drugima. Ovi roboti koje smo slagali u zadnjih par tjedana su mi se jako sviđali, bilo mi interesantno, to je nešto novo što nismo nikad radili i imamo 11 tih robota. Osnovna ideja projekta je da u njemu sudjeluju učenici od 1. do 4. razreda. Pa su onda 1. razred ove godine složili ove robote, u 2. razredu će učiti programirati kako mobitelom upravljati robotima, u 3. će modelirati, imamo i 3D printer u školi pa će im raditi razne maskice, pa neće to biti samo ovako, nazovemo goli robot, nego može biti, šta ja znam, Pokemon ili nešto ovako. I u 4. ide napredno programiranje za one koji već nešto više znaju. Projekt je ova škola realizirala u suradnji sa tvrtkom STEMI i Talijanskom unijom, a glavni mu je cilj primjena novih tehnologija u nastavi. Da ne bude jedan apstraktni koncept nevezan uz ono što se inače radi tijekom samih predmeta, nego cilj je bio taj da se pokrene na novost u sklopu obrazovnog procesa i da pruži djeci mogućnost da zaista rade i na jedan moderan i inovativan način. Ovaj je projekt još jedan primjer kako pružiti djeci mogućnost da razvijaju svoja znanja i potencijale kako bi se nakon školovanja što lakše uključili na tržište rada. Grobnik je dobio prvi hrvatski muzej trkaćih oldtimera. U Mavrincima je tako izloženo više od 20 trkaćih automobila koji su obilježili povijest svjetskih reli utrka. Na Grobniku je otvoren prvi hrvatski muzej trkaćih oldtimera. Dobrodošli u muzej starih trkaćih vozila. Pričamo stalno da smo mi neka koljevka motosporta, Kvarner, Pista, Prevu, Italija. Čitav život smo okruženi sa tim autima. Odlučio sam da je ovo tu podneblje
dobro za napraviti jedan muzej starih, starih trkačih auta. S obzirom na cijelu tu našu, znači, baštinu koju mi imamo i njegujemo te, te aute, motosport, autosport, mi je čudno bilo da mi nemamo ništa vezano na, na tu, znači, temu. Ideja za projekt krenula je još 2016. kada je u suradnji sa općinom Čavle bio prvi pokušaj otvorenja ovog muzeja, no Ministarstvo državne imovine nije se odazvalo. Tako da sam odlučio napraviti muzej doma, jer jednostavno nisam imao di. I između ostalog shvatio sam da pričamo stalno o nečemu čega mi zapravo nemamo. Ovo bi bio korak jedan, da na temelju ovoga ovdje pokušamo doći do muzeja pravoga i da damo kraju ovome muzej kakav bi i zapravo trebao imati. Uz muzej starih vozila i studija koje posjeduje, Dorijan i dalje nalazi vremena za svoj najdraži hobi. Ja sam aktivan na najviše brdskim auto utrkama, Buzet, Sljeme, Makarska, i vozimo nekakve europske utrke, tako da širimo spoznaju o tome autosportu i kako na ovim domaćim utrkama i tako vani na, u Italiji, Austriji, Europi. Bilo je to sve za večeras. Hvala na pozornosti, ugodna večer i doviđenja.